Pa, mislim, ja moram reći kao Hrvatica da sam zapravo posramljena. Zato što smo u ljeto 2015. pa do marta 2016. mi često govorili kako smo jako ponosni na hrvatsku policiju, koja se ponašala kao najbolja humanitarna organizacija, koja nam je pomagala na granicama, koja je zajedno s nama distribuirala sendviče, vodu, pelene, što god je trebalo, nosila tu djecu na rukama. A danas vidimo iste te policajice koji mlate te žene i djecu, koji mlate te muškarce, koji nahuškavaju policijske pse na njih i pucaju na njih. Što se promijenilo? Promijenila se vlada i promijenila se naredba. Policija je isto kao i vojska. Subordinacija je jedna od glavnih karakteristika takvih struktura. Ti ljudi nisu nekakvi odmetnici, individualci koji su baš odlučili ispucati sve svoje frustracije na izbjeglicama. Nasilje je posljedica europske politike koju u potpunosti pervertirala na hrvatskim granicama kao nekoć na mađarskim granicama, a porast nasilja i porast zapravo brutalnosti i sve dovitljivih brutalnih metoda nasilja je izravna posljedica nesankcioniranja prijašnjih fatalnih ili umalo fatalnih incidenata. Ja sam zlopamtilo, pa sam jako dobro zapamtila kada je tada hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović posjetila gospodina Orbana u Mađarskoj i vratila se impresionirana nakon njihovog posjeta i rekla je da bi Hrvatska mogla mnogo naučiti od mađarskog modela. To je bilo nedugo nakon što su zatvorili granice i nakon što se granično nasilje u Mađarskoj povećalo. Ono što danas vidimo na hrvatskim granicama je copy-paste mađarskog modela. Od toga da se usred zime ljude polijeva vodom, izuva ih iz cipela i tjera da mokri i bosi hodaju kilometrima kroz snijeg i led, do toga da se na njih nahuškava policijske pse. Uloga Frontexa u Hrvatskoj čini nam se nije sasvim jasna, ali sasvim je sigurno da Frontex nije operiran od saznanja o brutalnosti i pushbackovima, baš naprotiv. Recimo, nakon što je financirano novcem Europske unije, se organizirao tečaj za hrvatske jedinice sa policijskim psima, vidjeli smo ogroman porast nasilja u kojem su bili uključeni policijski psi. Ili recimo u trenutku kada je Frontexov avion koji je polijetao iz baze u Italiji patrolirao hrvatskom granicom sa Bosnom, hrvatska policija je čak vrlo ponosno objavila snimku iz Frontexov aviona u kojem je uz Frontexovog pilota sjedio hrvatski policajac, snimku ljudi koji pokušavaju ući u nekakav kombi i otvoreno su rekli da su ti ljudi vraćeni u Bosnu. Ta snimka je nastala na teritoriju Republike Hrvatske. Mnoga su se pitanja otvorila porastom nasilja na hrvatskim granicama. Naša udruga je bila jedna od prvih koja je počela javno postavljati ta pitanja. Umjesto da na njih odgovori, hrvatska policija odlučila ušutkati one koji pitanja postavljaju. Tako da je protiv našeg volontera, ali implicitno i naše organizacije, u ovom trenutku još uvijek otvoren sudski proces u kojem je MUP Republike Hrvatske tražio zatvorsku kaznu za našeg volontera, 43.000 eura kazne za njega osobno i zabranu rada naše udruge. Zašto? Zato što je informaciju o tome da se na hrvatskom tlu nalazi neregistrirana obitelj migranata prenio hrvatskoj policiji. Dakle, napravio upravo ono što jedino po zakonu smio, mogao i morao. Sudski proces protiv naše udruge je bio samo jedan u nizu pritisaka. Naši volonteri su sustavno zadržavani u policijskim postajama po preko 10 sati bez ikakvog objašnjenja i pušteni bez ikakvog dokaza da su bili zapravo zatočeni. Imali smo prijetnje smrću od kojih su neke dolazile od policijskih službenika. Imali smo odbijanje policijskih službenika da prijave slučajeve nasilja protiv naših volontera ili prijetnje koje smo primali. Sve to pokazuje da je hrvatska policija i hrvatska vlada zapravo vrlo odlučna u tome da nas izbriše ili diskreditira do te mjere da prestanemo biti relevantni. O tome smo govorili u Europskom parlamentu, nakon toga smo bili izbačeni iz prihvatnih centara gdje smo zapravo bili jedina organizacija koja sustavno pružala cjelovitu podršku u učenju, integraciji i migrantskoj djeci. Tako da osveta protiv nas, na kraju jedini koji su spaštali su bili klinci.